imali, stojili, da završimo više tu priču koju sam morao pitati, stojili u stvari na neki način silnice negativne koje su usmjerene prema ljudima u Hrvatskom olimpijskom odboru, oni uzimaju sportašima, kratko jasno, da bi pokrivali nešto što je neprofitabilno. Dakle, ja moram poput televizija i tako dalje. Ja moram reći da je 2006. godine Hrvatski olimpijski odbor potpisao sporazum sa Hrvatskom televizijom o otvaranju kanala 3 koji je trebao biti komercijalno, kulturno, zabavno, sportski. 2010. godine je Hrvatska televizija jednostavno raskinula taj sporazum sa naznakom da oni nisu zainteresirani za sport. U to vrijeme, dakle govorimo o kraju 2010. godine, se Agencija za elektroničke medije raspisala natječaj za specijalizirani kanal, među ostalima i sportski, na koji se javio Hrvatski olimpijski odbor, odnosno sportska televizija. Tom projektu su dale podršku sve članice Hrvatskog olimpijskog odbora. Rekao bih, bili smo svjedoci. Tako, negdje 80% članica, ali svih drugih relevantnih sportskih institucija, ali i one koje nisu sportske. Ja osobno smatram da, naravno, svaki projekt može krenuti dobro, loše ili malo bolje. Prostor ovakvog elektroničkog medija nije profitabilan i to se je znalo. I mi, nadam se, kao odrasli ljudi nismo mala djeca pa da danas započnemo nešto, a sutra joj, zabunili smo se, da, pa nismo da, to mislili tako da. Malo bi promijenili, razumijete. Naravno, u poteškoćama postoji ta Hrvatska sportska televizija i to iz političkih razloga, to odgovorno tvrdim. Ali opet odgovorno tvrdim da je problem rješavanja sportske televizije vrlo lagan i ako ima imalo pozitivnog razmišljanja, pa što bi značilo da recimo Ministarstvo turizma, ako želi promociju hrvatskog turizma, da 2 miliona, 3 miliona kuna sportskoj televiziji i da svaki dan, 365 dana, ima promociju hrvatskog turizma. Da, isto da, da. Tako govorim o Ministarstvu kulture. Naše matično ministarstvo, pa zašto ne bi dalo 3 milijuna kuna i da svaki dan mi gledamo školski sport, sveučilišni sport. Pa to je promocija hrvatskog sporta. Ne, mislim da je nelogično, jer s jedne i druge strane se otvaraju razni kanali koji pitanje je da li imaju svoju i svrhu u Hrvatskoj, da sad ih ne spominjemo, a busamo se da smo sportska nacija, to ja kažem. Pa, i onda je to problem. Pa zato je da je problem vrlo lako ali riječi. Kuhanja ima koliko god hoćete. Jeste primijetili? Da, meni je interesantno da nije problem da Hrvatska pošta formiruje Evo TV televiziju koja je do sada potrošila 180 milijuna kuna i to za državu nije problem. A za jednu televiziju koja promovira hrvatski sport, naglašavam, dakle mi kad gledamo međunarodne utakmice, Champions League i tako dalje, to nije promocija hrvatskog sporta. Kako se niste uspjeli dogovoriti da ne utekne vrijeme, malo bih htio još o samom Riju, kako se niste uspjeli dogovoriti sa nogometom? Vi ste nogometaš, nogometna televizija se isto otvorila. Čini mi se da se otvorio nepotrebno još jedan kanal koji je mogao biti praktički partner sportske televizije. Pa naravno, ali mi moramo razumjeti da živimo u jednom, rekao bih, vrlo osjetljivom i društvu i trenutku gdje ništa nije sigurno, dakle gdje nema komunikacije, gdje nema konverzacije, gdje nema potrebnog dijaloga, a u takvom prostoru onda svako radi svoje i to zapravo nije dobro, ali ja se nadam da će se to promijeniti. Dobro.